Pozdrav svima, ja sam teta Lana. Današnja priča nosi naslov Noć koja se pamti. Poruka današnje priče je: proslavljanje nas podsjeća na ono što je Bog učinio za nas. Zlatni stih nalazimo u Psalmu 77:12. Tamo piše: spominjem se dijela Jahvinih, sjećam se tvojih pradavnih čudesa. Rođendani su obično vesele prigode. Kako ti proslavljaš svoj rođendan? Postoje li u tvojem gradu ili zemlji neki posebni blagdani? Možda praznik kojim se obilježava neki poseban povijesni događaj. Ovakve proslave pomažu nam da ne zaboravimo važne događaje. Mojsije je otišao iz faraonove palače i krenuo prema Gošenu, egipatskoj pokrajini u kojoj su živjeli Izraelci. Još uvijek mu je u ušima odzvanjao faraonov glas. Odlazi, vikao je, i da mi više nisi dolazio na oči. Mojsije je znao da je došao odlučni trenutak. Čvršće je stegnuo svoj plašt i ubrzao korak. Razmišljao je o svemu što se dogodilo otkad mu se Bog prvi puta javio. Učinio je čuda na faraonovu dvoru i tražio faraona da pusti Izraelce. Ali faraon nije popuštao. Jedino je razmišljao o tome što će se dogoditi ako Egipat izgubi svoje robove. Bilo je 9 zala, pretvaranje Nila u krv, žabe, komarci, obadi i sve ostalo. Faraon je više puta obećao da će pustiti Izraelce, ali se na kraju uvijek predomislio. Ali sada, ovo će biti kraj. Oni će ubrzo napustiti Egipat. Biće to jako brzo. Mojsije je žurno okupio Izraelce i prenio im Božju posljednju poruku. Slušajte, rekao je, i dobro pazite da izvršite ove upute. Svaka obitelj mora izabrati zdravo janje bez mane, muško, 1 godinu staro. Točno za 4 dana u sumrak otac svake obitelji treba zaklati janje i sačuvati nešto njegove krvi. Zatim treba uzeti kitu izopa, namočiti je u krv i njome poškropiti nadvratnik i oba dovratnika na kući. Kad krv bude na vratima, nitko ne smije izići iz kuće do jutra. Jako je važno da to učinite, nastavio je Mojsije. U ponoć će Gospodin proći Egiptom. Pobit će sve prvorođence u svakoj kući, od faraonova dvora do zatvorenika u tamnici. Ali Gospodin će proći pokraj kuća na kojima je krv. Jeste li razumjeli? U mnoštvu se začuo žamor odobravanja. Zatim uzmite janje u kuću i cijelo ispecite, nastavio je Mojsije. Jedite ga sa gorkim zeljem i beskvasnim kruhom. Ako što ostane, spalite. Nemojte pokušavati sačuvati ostatke. Ako vam je obitelj premalena da pojede čitavo janje, udružite se sa susjedom i podijelite ga. Ali obojica moraju poškropiti nadvratnike i dovratnike na svojoj kući. Ponovno se začuo žamor odobravanja. Još nešto, rekao je Mojsije, jedite stojeći, opasani, sa obućom na nogama i sa štapom u ruci. Jedite brzo, bit će to posljednji obrok koji budete jeli u Egiptu. Gospodin će nas osloboditi. Mojsije je gledao kako se obitelji žure svojim kućama da izaberu janje. Ovo je prva Pasha, pomislio je Mojsije. Proslavljamo ono što će Bog učiniti za nas. A kada opet budemo slavili Pashu iduće godine, proslavljat ćemo ono što je Bog za nas učinio. Bićemo slobodni. Iz godine u godinu nakon toga mi ćemo se sjećati Božje dobrote kad nas je izveo iz ropstva.